Poštovani gledatelji, lijep pozdrav i dobrodošli u Dnevnik Plave televizije. Ostanite s nama, ovo su vijesti koje donosimo u nastavku. Više od 400 žena ubijeno je u posljednjih 20 godina u Hrvatskoj. Svakih 15 minuta jedna žena doživi nasilje. Na crnu statistiku u okviru obilježavanja Nacionalnog dana borbe protiv nasilja nad ženama javnom akcijom u Virovitici upozorila i udruga SOS Virovitica. Ususret 29. izdanju Dana Milka Kelemena, organizatori festivala već planiraju buduća izdanja. Potpisan je sporazum o suradnji na organizaciji tog najprepoznatljivijeg Slatinskog festivala za sljedeće 4 godine. Tradicija koja ne prestaje. Prodaja voća i povrća na kućnom pragu u Lozanu privlači brojne kupce. Mnogi ovdje nabavljaju sirovinu za ukusnu zimnicu. Nacionalni je dan borbe protiv nasilja nad ženama. Obilježava se u spomen na 22. rujna 1999. godine kada su na Općinskom sudu u Zagrebu tijekom brakorazvodne parnice ubijene 3 žene, a djelatnica suda je teško ozlijeđena. Obilježavanje za cilj ima podizanje svijesti o neprihvatljivosti svih oblika nasilja nad ženama, uključujući psihičko, tjelesno, spolno i ekonomsko nasilje. U Virovitici je udruga SOS upozorila na poražavajuću statistiku koja pokazuje da je nasilje nad ženama u Hrvatskoj konstantno u porastu. Procjenjuje se da svakih 15 minuta jedna žena doživi nasilje, a u posljednjih 20 godina ubijeno je više od 400 žena. U EU smo na trećem mjestu kada je u pitanju broj ubojstava na štetu žena. Prošlih je godine u Hrvatskoj ubijeno 13, ove godine 7. Počinitelji su najčešće njihovi sadašnji ili bivši partneri, a nasilnici su osobe svih profesija i socijalnih struktura, od intelektualaca, radnika do dobro situiranih građana i političara. Crnu statistiku nasilja nad ženama i u obitelji nastoji se zaustaviti izmjenama zakona i strožim kaznama za nasilnike. Obilježavanju Nacionalnog dana u Virovitici pridružili su se i članovi tima za sprječavanje i borbu protiv nasilja nad ženama i nasilja u obitelji Virovitičko-podravske županije te Županijsko povjerenstvo za ravnopravnost spolova. Na štandu u središtu grada savjetovali su ženama da u slučaju da prepoznaju znakove nasilja u obitelji potraže pomoć, jer u Hrvatskoj postoje organizirane službe koje će im pružiti podršku i zaštitu. Među ostalima u Virovitičko-podravskoj županiji to je i udruga SOS Virovitica. Zakonske promjene idu u 4 zakona. Ono što je nama važno, najviše žena je imalo pritužbe na to da nisu ispitivane video linkom, što dovodi do veće viktimizacije. Ovim promjenama će to biti prošireno jer ono omogućeno. Nisu bile obavještavane kada se nasilnik pušta iz pritvora, a sada će biti ne samo obavještene, nego će se pitati i njezino mišljenje i mišljenje njezine obitelji prilikom toga puštanja. Ono što je važno, to sam već rekla, da je zasebno kazneno djelo ubojstvo žena prepoznato kao femicid o kome smo govorili, jer ubojstva žena zauzimaju između 45 do 50% svih ubojstava u Republici Hrvatskoj. Tako, prošle godine smo imali 27 ubojstava, a od toga je 13 ubojstava bilo ubojstvo žena. Još u zakonskim promjenama i u pravilniku koji dolazi imamo i da psihosocijalni tretman koji mi imamo, a koji se ne provodi, da će biti u obvezi, da će se pratiti mjere provođenja. Mogu istaknuti da je vrlo važno da stručnjaci koji imaju bilo kakav doticaj s nasiljem prolaze kroz razne edukacije kako bi što učinkovitije reagirali i prepoznali razne oblike nasilja. A također je vrlo važno i uspostaviti povjerenje kako bi se osoba usudila povjeriti i istaknuti svoje probleme kako bi joj mogli pomoći. Jer ako ne znamo šta se dešava, ne možemo i ni pomoći. U
glazbenoj školi Milka Kelemena potpisan je novi četverogodišnji sporazum o suradnji oko organizacije Međunarodnog glazbenog festivala Dani Milka Kelemena. Definiran je između ostalog i programski savjet koji je već krenuo u pripreme za organizaciju festivala 2024. godine, kada će se obilježiti 100 godina od rođenja tog glazbenog pedagoga i 3 desetljeća festivala koji je u turističkom i kulturnom smislu nadišao granice Slatine i postao brend toga grada. Potpisom novog četverogodišnjeg sporazuma do 2027. godine definirane su obaveze svih 8 aktera oko organizacije glazbenog festivala Dani Milka Kelemena. 2019. godine na sebe je organizaciju preuzela Slatinska glazbena škola koja nosi ime tog glazbenog pedagoga i skladatelja, a tako je ostalo i u novom razdoblju. Svi čimbenici koji su u sporazumu zapravo su bili tada, a i uglavnom su i u novome sporazumu kojeg smo potpisali za sljedeće razdoblje od 4 godine, ustanove i udruge u samoj kulturi koje sudjeluju u gradu Slatini. Sporazumom je definirano i programsko vijeće koje je i do sada brinulo oko samog izgleda festivala koji se već gotovo 3 desetljeća odvija u Slatini. Dio njega su i profesori Berislav Šipuš i Goran Končar, koji su već sada krenuli u pripreme za idući festival, kada će se obilježiti 100 godina od rođenja tog glazbenog pedagoga i 3 desetljeća festivala. Iduće godine, kad bismo željeli ovdje dovesti ponovno Zagrebačku filharmoniju, zagrebačke soliste i kantus ansambl, znači ansamble koji ne samo da su značajni po svojoj vrijednosti, nego i kao kantus ansambl koji se bavi puno suvremenom glazbom, danas za Kelemena možemo reći da je to već nekakva klasika 20. stoljeća, tako da očekujem da u programskom smislu ćemo zaista napraviti iskorak. Međunarodni glazbeni festival Dani Milka Kelemena jedan je od najprepoznatljivijih događaja u Slatini, a u turističkom smislu vrlo je bitan za sam grad. To je na neki način i brend koji uz Pjenušac, uz Sekvoju, uz Viktora Žmegača, uz Dane Mirka Jirsaka zapravo čini jednu baštinsku suštinu grada oko kojeg se zapravo vrte sve bitne kulturne manifestacije i događanja koje nisu samo za građanstvo, nego su definitivno i za sve posjetitelje, za razvoj turizma, kulturnog turizma prije svega, i možda jedna napomena da ćemo iduće godine imati marku koju smo na vrijeme prijavili, dakle poštansku marku sa likom našeg Milka Kelemena. Kelemen je uz to i čovjek koji nas je predstavljao ne samo u Hrvatskoj, nego i u inozemstvu, a pogotovo i u dalekim zemljama. On je putovao u Japan, on je bio jedan od ljudi koji su doista živjeli sa glazbom, ali živjeli sa nekakvim svojim izričajem u dodiru sa tim vremenom. Tako da čini mi se da je ovo velika prilika kad govorimo o takvoj obljetnici, kao što sam spomenuo, 100. obljetnici rođenja iduće godine. Nadam se da će to i za samu školu, za njegov memorijalni centar, za festival i za Slatino i cijeli ovaj kraj značiti jedan značajan iskorak. Upravo Milko Kelemen ostavio je neizbrisiv trag u Slatini, a njemu u čast festival će ove godine doživjeti svoje 29. izdanje. Na otvorenju nam dolazi, na što smo jako ponosni, zbor Hrvatske radiotelevizije, a sam festival će zatvoriti mladi ansambl Asmangu, kojeg čine studenti Zagrebačke muzičke akademije, što nas isto veseli jer želimo na neki način i festival, što uvijek naglašavamo mladima, dati isto priliku da se ovdje na neki način prezentiraju. Festival će se ove godine održati od 3. do 15. listopada, a u ta dva tjedna održat će se 4 koncerta, te okrugli stol i izložba. Plodovi kasnog ljeta i jeseni nekada su bili neizostavan izlog gotovo uz sve prometnice. Danas je štandova s domaćim poljoprivrednim plodovima sve manje. No u Lozanu, nedaleko Virovitice, poljoprivrednici ne odustaju od prodaje voća i povrća na kućnom pragu. Ovih je dana na štandovima u Podravskom magistralu najviše paprike koja se tradicionalno uzgaja u tome kraju i mnogi upravo ondje kupuju za svoju zimnicu. Cijene i ponudu u Lozanu istražila je kolegica Anita Kovačević.
domaće paprike, krastavci, luk, lubenice, batat, pa čak i kivano. Sve se to može pronaći, ali i kupiti u Lozanu, i to na kućnim pragovima brojnih poljoprivrednika. Prodajem rogu, paradajzericu, batat, crveni luk, srebrenac. Ima evo paprike, paradajzice i roga, isto, ali nije još ubrana i tak, patata, hokaido, buter. Evo ima začinske, mljevene paprike, svega pomalo. Pa snaja nabere i unuk, a ja prodajem, pakiram i. I sve što naberu, zapakiraju i iznesu pred svoj kućni prag, gotovo svi poljoprivrednici istog dana i prodaju. Iako naglašavaju, prodaja je varijabilna te ovisi od dana do dana. Ja sam prodajem i tu sam od 9 sati pa do noći, većinom. To vam je razlika. Neki danom ne prodaš vrećicu dvije, neki danom 5-6. Mislim, to sve zavisi od dana i kak ljudi potražnje, kako je i sve. No, da. Ljudi stajaju, ali na tu svu skupoću još je to bagatel. A jesu li cijene bagatela ili nisu, mišljenja su podijeljena. Ipak ističu trgovci, kupci se i nemaju običaj cjenkati kako bi snizili cijenu. Po euro, znači 80 centi, kako je, znači da li veliko na malo, no da, svakak su cijene. Ima 8 kila vrećica, znači oko 9 eura, je paradajzica 10 je eura roga i tako. Kila srebrenca je euro. I crveni luk isto je euro. Da. Super. A batat? Batat je 10. Patlidžana, evo, imam isto. Po 5 eura patlidžan. Koliko vrećica ima? Pa do 2 kile, 3. Brojne su prednosti, ističu poljoprivrednici, upravo ovakve trgovine. Kupac se na licu mjesta može uvjeriti u kvalitetu proizvoda, a investiranja su mala. Dovoljni su samo štand, klupica i vaga. Također, kroz osobni kontakt stvara se prisni odnos kupcima koji dolaze, kako nam kažu trgovci, iz svih krajeva Hrvatske. Dolaze i Bjelovar, Tablice i Čakovac i Varaždin i ovi iz Slavonije, Našice, Osijek i to. Ima i stranaca negdje nekoji, ali više naši ovako. Baš, ali od svuda, ono, kak su ljudi u prolazu, tak da stajaju tu. Zakon o trgovini propisuje da su trgovci i drugi prodavatelji dužni na prodajnom mjestu jasno, vidljivo i čitljivo istaknuti maloprodajnu cijenu, te da se prodaja robe na štandovima i klupama ispred kuće, putem kioska i ona prigodna na površinama koje imaju pristup s javnoprometne površine, može obavljati samo na mjestima za koje je predstavničko tijelo grada ili općine dalo odobrenje. Čini se ipak kako ova trgovina sa sobom nosi brojne prednosti, kako za kupce, tako i za trgovce, te da će se ovaj oblik tržnice u ovom malom mjestu zadržati i dalje. I na kraju vremenska prognoza. Sutra će, kažu meteorolozi, biti umjereno do pretežno oblačno i u većem dijelu zemlje osjetno svježije, povremeno s kišom, mjestimice i obilno. Lokalno je moguće i jače grmljavinsko nevrijeme praćeno jakim vjetrom, ponegdje i tučom, osobito na Jadranu i uz njega, a od sredine dana i drugdje. Vjetar u okretanju s umjerenog južnog i jugozapadnog na sjeverni i sjeverozapadni. Na Jadranu će puhati jako jugo, prolazno i sjeverni i sjeverozapadni vjetar, a navečer na sjevernom dijelu zapuhat će jaka bura. Temperatura zraka u zapadnim krajevima uglavnom će biti između 15 i 20, na istoku i sjevernom Jadranu između 17 i 21, u Dalmaciji od 21 do 24, a najviša dnevna na istoku i na Jadranu između 22 i 27 Celzijevih stupnjeva. Biometeorološke prilike će posvuda biti nepovoljne. Uz oblačno i povremeno kišno vrijeme, ponegdje izraženiju oborinu te osjetno zahlađenje, meteoropati mogu osjećati bolove na mjestima ranijih ozljeda, umor, glavobolju i biti slabijeg raspoloženja. Tegobe od kojih inače pate kronični bolesnici bit će pojačane.
U nedjelju je izgledno umjereno do pretežno oblačno, povremeno s kišom, vjetrovito te osjetno hladnije. U Dalmaciji pljuskovi i grmljavina mjestimice mogu biti izraženiji. Od ponedjeljka se očekuje postupno smirivanje vremena, kiše još može biti uglavnom prije podne na istoku, a pljuskova na jugu. U utorak će biti barem djelomice sunčano, ujutro uz mjestimičnu maglu na kopnu. Puhat će umjeren sjeverni vjetar, u nedjelju prolazno i jak. Biće vjetrovito uz jaku na udare olujnu buru koja će u utorak oslabjeti. U nedjelju razmjerno svježe, a od ponedjeljka postupno toplije. Toliko za danas, gotov je dnevnik. Hvala što ste bili s nama. Ponovno smo zajedno u ponedjeljak u 18.30. Do tada lijep pozdrav i ugodan vikend.